Zahvaljujem. Da, upravo smo završili sastanak kolegijuma predsjednika Skupštine, na kojem smo dogovorili da četvrtu redovnu sjednicu jesenjeg zasjedanja u 2020. godini, posljednju jesenju sjednicu u ovoj godini, održimo u ponedjeljak 28. decembra. U odnosu na ono što će biti predmet rada same sjednice, evo daću par uvodnih informacija. Radna grupa koja radi na pripremama odluke o obrazovanju odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva je pri kraju svog rada, tako da očekujem da veoma brzo u skupštinsku proceduru uđe predlog odluke o obrazovanju odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog zakonodavstva kao zajednički predlog poslanika parlamentarne većine i opozicije i ukoliko to tako bude, očekujem da će biti, za pretpostaviti je da kao negdje prvu tačku dnevnog reda na sjednici upravo razmotrimo i usvojimo odluku o obrazovanju odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog i drugog zakonodavstva. Radna grupa koja je prethodnih nedjelja radila na izmjeni i dopuni poslovnika Skupštine Crne Gore je također pri kraju svog rada. Očekujem da veoma brzo i taj akt uđe u skupštinsku proceduru i ukoliko i on uđe u skupštinsku proceduru kako je zaočekivati, realno je da onda druga tačka dnevnog reda bude predlog odluke o izmjeni i dopuni poslovnika Skupštine Crne Gore. Također, na dnevnom redu će, odnosno u predlogu dnevnog reda će biti i predlog zakona o izmjenama i dopunama zakona o radu, koji je zajednički predlog svih šefova poslaničkih klubova vlasti i opozicije, a na bazi predloga sindikata koji su uputili prije nekoliko nedjelja. Također u predlogu samog dnevnog reda će zaočekivati je da budu i predlozi finansijskih planova i programa rada agencija, četiri agencije i komisije za 2021. godinu, kako ne bi doveli agencije i komisiju u situaciju da im potencijalno rad bude paralisan neusvajanjem tih finansijskih planova za i programa rada za nastupajuću godinu, tako da smo se negdje na kolegijumu dogovorili da to bude jedna tačka dnevnog reda i da obavimo objedinjen pretres o ta četiri predloga finansijskih planova i programa rada agencija i jednog predloga finansijskog plana i programa rada komisije. Također, u predlogu dnevnog reda bit će i tačka izbora i imenovanja. U okviru tačke izbora i imenovanja zaočekivati je da izaberemo novi sastav Državne izborne komisije, da izaberemo članove odbora za sveobuhvatnu reformu izbornog zakonodavstva na bazi odluke koju ćemo usvojiti kao očekujem prvu tačku dnevnog reda i da obavimo tajno glasanje o, znači, preostali krug glasanja o kandidatima za članove sudskog savjeta i vrhovnog državnog tužioca. To je ono što imamo negdje do ovog trenutka i to je ono što je zaočekivati da bude u okviru saziva, znači u okviru saziva koji će uputiti poslanicima Crnogorskog parlamenta. Sada da bi imali potpuno cjelovitu sliku oko procedura. Postoje određeni predlozi zakona koje je vlada uputila i koje najavljuje da će uputiti u narednim danima i gdje će saglasno poslovniku tražiti usvajanje po hitnom postupku. Vjerujem i zaočekivati je da će vlada do početka sjednice dostaviti zahtjev za dopunu dnevnog reda upravo sa ovim predlozima zakona koje je utvrdili i koje će utvrditi u narednim danima. Radi se svakako i o predlogu zakona o slobodi vjeroispovijesti i još jednom broju predloga zakona o kreditnim institucijama i drugima koje su najavili da će hitno utvrditi i će dostaviti Skupštini. Saglasno poslovniku, vlada ima mogućnost, vlada će sigurno očekivati da to učini, da dostavi zahtjev da se dnevni red sjednice dopuni sa predlozima zakona za koje su tražili raspravu i odlučivanje po hitnom postupku i onda na početku sjednice, kao što znate, saglasno poslovniku, poslanici će se izjasniti o predlozima za dopunu dnevnog reda
bilo da dođu oni od strane vlade, a govorimo ovima za koje očekivati da dođu od strane vlade, ili eventualno onima koji dođu od strane poslanika, jer svaki poslanik kao i vlada ima pravo da traži pismeno do početka sjednice, dostavi predlog za dopunu dnevnog reda. Tako da ćemo, da bi bili potpuno onako jasni, konačan dnevni red imati kako je uvijek bili, kako poslovnik to nalaže, nakon što ga utvrdi Skupština na početku sjednice u ponedjeljak i nakon što se izjasnimo o svim predlozima za dopunu dnevnog reda koji eventualno budu stigli u nastupajućim danima. Ono o čemu sam vam prvo bitno govorio jeste ono što je do ovog trenutka jasno, što se već odavno nalazi u proceduri i šta ću staviti u okviru saziva za sjednicu i ovog inicijalnog predloga dnevnog reda, ali sam imao potrebu da vam objasnim da ne bi eventualno bilo nekih pogrešnih tumačenja ili da ne bi bilo nedovoljnog stepena informisanosti kakva je procedura u skladu sa poslovnikom i kako ćemo i kada doći do konačnog utvrđenog dnevnog reda za četvrtu redovnu sjednicu drugog jesenjeg zasjedanja u 2020. godini koja će započeti u ponedjeljak 28. decembra. Također na ovom sastanku kolegijuma smo inicijalno dogovorili da u narednim danima kompletiramo i stalne delegacije Skupštine Crne Gore u međunarodnim organizacijama, tako da sada ostaje na predstavnicima vlasti i opozicije, saglasno broju članova koji pripadaju vlasti i opoziciji u pojedinim delegacijama, POSP-u, Parlamentarnoj skupštini Savjeta Evrope, NATO, OEBS-a i drugima, da se dogovore unutar vlasti i opozicije i da onda opredijele kandidate kako bi onda i formalizovali taj čin i imali i stalne delegacije Skupštine Crne Gore pri parlamentarnim skupštinama međunarodnih organizacija.